Poštovani čitatelji, a danas i gledatelji portala SB+, u našem je studiju danas brodsko-posavski župan, gospodin Danijel Marušić. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Pozdravljam naravno i gledatelje i čitatelje SB+ portala. Gospodine Marušiću, evo kraj jedne teške godine, pogotovo posljednjih dana u županiji je također prilično gužva. Snalazite li se i u ovim okolnostima? Evo? Pa iznimno su teški uvjeti tijekom cijele godine, evo, po svim segmentima, naravno da i za Brodsko-posavsku županiju su to bili vrlo teški dani. A evo moram reći da je pogotovo i sinoć, tijekom u stvari cijelog dana, pa i sinoć i danas jako teško, jer evo znate da se županije u stvari jedine uključile i one jedino mogu davati propusnice za putovanje ljudi izvan županije. I naravno da je to jedan veliki pritisak na sustav i bez obzira koliko mi imali ljudi koji rade na tim poslovima i koliko smo tehnički opremljeni, ipak je došlo do jednog, ja bih rekao, zakrčenja u tome. I moram reći da u onom sustavu e-propusnice da to ide relativno brzo, da smo mi to tako reći riješili. Međutim, problem je kada ljudi pošalju mailovima i onda jednostavno operator koji to radi, on mora pročitati taj mail, ponovo unijeti u e-sustav, što je u stvari dvostruko, čak i trostruko više posla i tu se dogodio jedan, ja bih rekao, zastoj. Tako da je moguće da evo, danas, ukoliko neko i putuje, moguće je da se dogodi da mu jednostavno još nije izdana propusnica, jer se doista nije niko mogao predvidjeti takvu situaciju. Mi smo uključili još više ljudi, ali da ima neko opravdanje. I ja sam evo i zamolio i kolege iz stožera da budu razumni. Ovo je na neki način i nekako prelazni dan, jer prvi put se počelo to, prvi put se propusnice počele koristiti u ovom novom vremenu, tako da mislim da takvi slučaja neće biti u narednim danima, ali evo danas je moguće, tako da evo ispričavam se zbog toga, a ujedno molim sve za strpljenje, ali isto tako i naše službe, uključujući naravno i policiju i to da imaju razumijevanja ipak prema takvim slučajevima, jer kažem imali smo samo mailova negdje oko 1480 mailova i vrlo je teško u stvari iz toga izdvojiti ko je trebao danas propusnicu. Tako da teško je filtrirati to. Da, u stvari se i ne može filtrirati, tako da je to vrlo, vrlo teško. Kažem, to su neka stanja gdje jednostavno se svi snalazimo u novonastaloj situaciji. Evo, doista su ljudi koji su radili na propusnicama, radili duboko u noć i doista su oni ozbiljni. Evo, ja mogu se samo zahvaliti na tom, ali evo, kažem opet, moramo biti realni, to je život, da se događaju i takvi problemi i trebamo svi imati razumijevanja u tome. Pri tom mislim pogotovo ako danas netko vodi, ne znam, dijete na pregled ili ako ima neku ugovorenu medicinsku pretragu ili nešto tako, da ipak treba biti razuman i takve ljude u takvim okolnostima odlučiti pustiti. Ja smatram da je to manja šteta, sigurno da su ove mjere takve kakve jesu, vjerojatno su potrebne, epidemiolozi znaju razloge bolje nego ja sigurno, ali ipak čovjek treba u određenim vremenima i određenim trenucima biti fleksibilan radi dobroga svih nas. Evo, složit ćemo se da je to bila iznimno teška godina i za kraj jednog mandata, ali možda da se vratimo na neke malo pozitivnije. Evo i vi ste pred možda novom izbornom utrkom. Jeste li zadovoljni onime što ste odradili? Kako gledate evo na protekle godine? Čovjek je uvijek samokritičan, pa tako i ja. Uvijek naravno mislite da ste, kad vratite film, mogli nešto bolje napraviti. Međutim, kad opet sve zbrojite, kad sve vidite, naravno da sa puno stvari možete biti zadovoljni. I općenito u vremenima kada sve ljude na neki način uhvati neka apatija iz objektivnih razloga vrlo često, ali znate, pogotovo i kad čitate određene i medije, onda vidite samo crno, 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 onda
bi se možda trebalo malo ipak zastati pa vidjeti šta je to bilo dobro. Ja sam župan od 29. siječnja 2008. godine, tada još nije bilo izbora, to je bilo ono imenovanje iz skupštine. I moram reći da ne postoji niti naobrazba, niti ne znam, nešto što bi vas moglo uputiti to da budete župan. Tako da kad dođete na takvo mjesto, onda se suočite sa mnogim izazovima, ja bih tako rekao, ne bih rekao problemima, nego izazovima koje pokušavate riješiti na najbolji mogući način. I onda kad se sjetim tako nekih od prvih onih izazova koje je bilo onako doista veliko nešto, tada, recimo, sjetim se zapadne vezne ceste. Evo, ako se sjetite da ulaz u Brod nije izgledao ovakav kakav danas izgleda, nego da je bila neriješena ona cesta od današnjeg rotora pa tamo do Koloseuma. Jel? To je tada bila županijska cesta. Županijska cesta bila i onda je nekako to županija rješavala. To je bilo prvi veliki projekt, ja bih rekao, i veliki zastoj koji je bio. I eto, on je bio riješen i bio sam tako sretan zbog toga, jer doista onda to čovjeka nekako ispunjava kad se nešto napravi, a znate da ste vi, naravno, pored svih drugih ljudi koji tu sudjeluju, nikad nije jedan projekt samog čovjeka jednog. Jel? Sjećam se kad je bilo otvaranje te ceste da su me vozili dečki uz pačekima i to mi je bilo, baš sam se osjećao sretno i ponosno. Onda se sjećam isto tako, baš iz tih vremena, to su već sve stari bili projekti, ali evo, ja sam imao tu priliku da sudjelujem u njihovom rješavanju, onda je bilo, sjećam se, za Osječki podvožnjak. Tada ta cesta, mi smo nju, u stvari, naravno, izgradnja takvog podvožnjaka je bila nužna. Sjećam se kad sam bio županijski vijećnik da je uvijek bilo govora zastoj na Osječkoj rampi, međutim bilo je skupo. Onda smo mi tražili model kako bi mi tu cestu i taj projekt predali na državnu razinu, da ta državna razina bi ti plaća i da ide sa tog naslova. Onda smo shvatili da bi mogli prekategorizirati tu cestu Osječku državnu, pa smo kao izgovor našli spajanje luke od posebnog interesa sa autocestom, prekategorizirali tu cestu i evo, osobno sam bio iz Osijeka odnio projekt za taj podvožnjak u Zagreb, u nadležna tijela, u ministarstvo, i priča se tu zakotrljala. Naravno da je poslije, ne umanjujući naravno i važnosti, ne umanjujući niti ulogu u tom projektu, poslije je ta cesta prekategorizirana u gradsku, grad Slavonski Brod je to dovršio i ona je, hvala Bogu, završena i danas imamo tako lijepo. To je, recimo, isto mi je bilo značajno. Ne znam, bilo je tu još puno stvari. Sjećam se početka mandata, otvaranja dvorane i završetka u Donjim Andrijevcima, školska dvorana, pa izgradnje u Ađamovcima, školske dvorane. Sjećam se kad su mi rekli da nikada ta dvorana neće biti izgrađena, danas je izgrađena. Bilo mi je jako drago kad se izgradila poliklinika ovdje u Slavonskom Brodu. Ne znam, bilo mi isto tako drago kada smo napravili zgradu Zavoda za javno zdravstvo u Novoj Gradiški. Ali, kažem, evo, to su neke stvari koje čovjeka ispunjavaju. Moram reći, evo, da u zadnje 2 godine smo doista puno dali na energetske obnove. To me isto posebno veseli. Evo, mi znamo kako smo ovdje u Slavonskom Brodu imali problema sa zrakom. Nije rafinerija jedini zagađivač. Naravno, evo, ja sjećam se da je i bolnica u Slavonskom Brodu imala tako staru kotlovnicu koja je bila nemalo moje godište. To je jako bilo nešto, jako veliki zagađivač. Zamijenili smo tu kotlovnicu tijekom godina, a evo danas se sve bolničke zgrade obnavljaju energetski u bolnici, a to je puno, jer je emisija plinova daleko manja, pored naravno svih drugih ušteda i benefita koji takav projekt ima. Tako isto i u Novoj Gradiški. Sad kad pogledamo sa završetkom još nekoliko škola ovdje koje obnavljamo, mi ćemo u stvari imati
tako reći sve osnovne matične škole u županiji obnovljene i naravno srednje škole. Tako da evo, to su mu neke od ovako, kad se sada sjetim, vrlo dragi projekti. Evo, dragi projekti, opet kažem, nikad jedan čovjek ne sudjeluje u tom, ja sam samo jedan dio mehanizma, tu je puno ljudi, puno struktura, puno razina, puno onih ljudi koji su u tom sudjelovali, eto, kojih možda nikad nije spomenuo, to su razni službenici. Evo, ali doista je lijepo biti dio jednog takvog mozaika. Evo, koji biste možda projekt izdvojili kao krunu zapravo svog posljednjeg mandata? Sad ste ih nabrali puno, ali evo koji... Da, ja sam ovo nabrojao kroz tijekom svih godina. Znači, svaki je bitan na svoj način. Međutim, meni osobno, ako promatramo sad zadnji mandat, je, evo, možda ipak, teško izdvojiti, ali možda ipak Sveučilište u Slavonskom Brodu. Zašto je to važno? Pa, zato što se to kroz generacije govorilo da će grad Slavonski Brod biti sveučilišni grad. I nekako to i pripada i u Slavonskom Brodu, takav projekt pripada i Brodsko-posavskoj županiji. I na kraju krajeva visoka školstva su puno pomogla i kada se osnivalo Osječko sveučilište, pritom mislim na Strojarski fakultet, oni su tada trebali sastavnicu, tada je Strojarski fakultet otišao u Osijek. To su naravno projekti koje, što bi rekli, što su generacije sanjale, a eto mi smo privilegirani da smo i dočekali. Slavonski Brod sa sveučilištom dobije jednu apsolutno novu dimenziju, neku novu perspektivu. Tu su mladi ljudi, tu je znanost koja naravno uvijek je na neki način motor razvoja gospodarstva. Doće neka sigurno bolja vremena i ja sam uvjeren da će to upravo biti taj generator razvoja. Čim dolaze ovdje mladi ljudi, čim dolaze studenti, opet nekako grad živi drugačijim životom. Naravno, Brodsko sveučilište je tek osnovano i naravno da vam je to kao malo dijete. Ono treba rast, a mi znamo da ima i dječji bolesti. I evo, to je otprilike tako i sa Brodskim sveučilištom. Još puno toga treba odraditi. Međutim, ima jako puno ljudi koji vole to sveučilište, ima jako stručnih ljudi i ja vjerujem da će se to sveučilište itekako razviti. Tako da mi je to možda u ovom mandatu, sad u ovom završetku, mislim da mi je to nekako onako najdraži, kako bi rekao, projekt, jer mislim da je to kruna upravo onog što su mnogi sanjali prije. I unijelo je malo optimizma u ovu godinu. Unijelo je optimizam, pa to je tako lijepo reći da je Slavonski Brod sveučilišni grad. To još možda čak nije zaživjelo tako kako će zaživjeti, eto, ja u to duboko vjerujem, ali vjerujem da hoće. Jel? Jučer sam, ili prekjučer, sam imao jedan kraći sastanak, između ostalog, sa gospodom iz američkog veleposlanstva i onda sam upravo istaknuo Slavonski Brod kao sveučilišni grad. I to je jako zanimljivo. To svima onako, svi se iznenade. Ali evo, doista kad neko dolazi u Slavonski Brod pa kad kažete da imate svoje sveučilište, to je puno. Naravno, sveučilište čine ljudi, ali opet kažem, toliko je stručnjaka, čak koji nisu na neki način niti došli do izražaja, ali mislim da evo sad je prilika i treba naravno vremena da se to razvije, da to sve legne na svoje mjesto od kadrovskih pitanja, od novčanih pitanja. Mi kao županija smo izdvojili u zadnjem proračunu županijskoj skupštini 2 milijuna kuna. To je naravno kap u moru. 2 milijuna kuna je više da imate stavku za sveučilište, da može nešto malo pomoći, ali to sigurno ne može biti presudno. Presudno je da se iz ministarstava, kao i sva druga sveučilišta, da se ono tako financira i siguran sam da hoće. Pogotovo u ovom programu koje je i dobila Vlada Republike Hrvatske od Europske unije za obnovu. Mislim da će i tu se moći kandidirati mnogi projekti po pitanju visokog školstva, po pitanju i sveučilišta i svi zajedno trebamo raditi taj projekt, trebamo biti svi zajedno, kako bi rekao, glave na kup, kako bi se to rekli. Znači zajedništvo je to jako bitno i neki konsenzus, a ja vjerujem, bez obzira na različita mišljenja ponekad
koje moraju biti, jer to je jednostavno normalni dio, svako treba razmišljati drugačije. Međutim, interes nam treba biti razvoj sveučilišta i to tako je i zato ja vjerujem u uspjeh. Evo, osvrnimo se kratko i na ovogodišnji proračun. Spomenuli ste izdvajanja za sveučilište, ali puno izdvajanja je bilo i za ove COVID mjere. Koliko je na neki način proračun, nećemo reći oštećen time, ali koliko je neplaniranog novca zapravo otišlo u tom smjeru? Da, mi nikad proračun nismo u stvari pravili u čudnijim i težim okolnostima, jer su puno stvari ne možete jednostavno pretpostaviti, ne možete predvidjeti. A osim toga imali smo i velike promjene u zakonskim određenim odredbama, pa bi ja možda krenuo malo prije proračuna. Dakle, županije su u jednom trenutku bile doista u jednom iznimnom teškoj situaciji ekonomsko, novčano, u odnosu na ono što županije kao institucije rade. Mnogi ljudi čak i ne znaju u stvari koje su obveze županije. To je razumljivo. Ponekad vas neko nešto pita što uopće nije naša nadležnost ili traži od nas nešto što mi ne možemo napraviti. Dakle, mi nismo ministarstvo, mi nismo općine, gradovi, mi smo regionalna samouprava koja ima točno zadano i definirano čim se mi bavimo. Dakle, mi smo osnivači obje bolnice, oba doma zdravlja, Zavoda za hitnu medicinu. Mi smo osnivači svih osnovnih škola, osim u gradu Brodu, jer grad Brod kao sjedište, kao grad te veličine ima osnivače svojih osnovnih škola. Mi smo osnivači svih srednjih škola. Tako da, ne znam, Županijske uprave za ceste, Muzeja Brodskog Posavlja i tako dalje, nekih još ustanova. Znači, mi u stvari upravljamo i skrbimo tim ustanovama. Moram reći da smo imali bili smo u teškoj situaciji i naš jedini prihod je u stvari najveći prihod je porez od dohotka. Porez od dohotka. Mi nemamo druge prireze ili tako nešto da bi mogli intervenirati u naš proračun. Recimo, neka općina ili neki grad, oni mogu sa prirezima na neki način svoj proračun povećavati, smanjivati i tako dalje. Mi nemamo. Kod nas je uglavnom to zadano. I mi smo bili u teškim situaciji tako da prije par godina mi nismo jednostavno mogli više skoro pa i funkcionirati. Onda je vlada Andreja Plenkovića napravila tu poreznu reformu gdje je udio županija u porezu na dohodak povećala sa 12 na 17%. Tada su proračune svih županija, uključujući Brodsko-posavsku županiju, porasli. Pored toga je bilo određen mehanizam fiskalnog izravnanja na osnovu određenog mehanizma, gdje se upravo davalo na mogućnosti nama nerazvijenijim da kandidiramo projekte, jer vi znate da uvijek u nekom europskom projektu imate svoje učešće, po 15% recimo, ali se tada dala mogućnost da mi jednostavno imamo to naše sufinanciranje, barem dijelom, i da možemo sve te projekte koje sam čak i nabrojio, mnogi od njih su u stvari iz izvora sredstava Europske unije. Tako da su Brodsko-posavskoj županiji izvorni proračun porastao čak za negdje oko 40 milijuna kuna, čak i više. Znači, taj izvorni proračun gdje su mi mogli u stvari koristiti ga za takve projekte je porastao. I to je jednostavno županijama dalo jedan novi pogled, ja bih tako rekao, jednu novu budućnost. Sad smo ponovo u 2021. pred jednom reformom gdje će se taj udio poreza na dohodak porasti za županije još sa 17 na 20%, ali će biti intervencija u tom drugim mehanizmima, fiskalnim izravnanjima i nekim pomoćima, ali ipak će nam taj osnovni proračun, odnosno izvorni, ipak će nam on ostati tako veliki, ja bih tako rekao. S druge strane, imali smo, s tim da će se isto ići na porezno olakšanje građana, odnosno poslodavaca. To je drugi paket mjera, ali to radi Ministarstvo financija, tako da, evo, ja nisam baš stručan o tom pričati, ja sam se bazirao na izvore prihoda županije. Sad, imali smo također jednu drugu veliku promjenu, a vi znate da su uredi državne uprave u stvari spojeni sa županijama.
Mnogi ljudi ne znaju kad kažu idemo u županije, ali do prije, to se dogodilo u ovoj godini, ajmo reći pretprošle godine, mnoge službe koje su bile fizički u zgradi županije uopće nisu pripadali županiji, ali su ljudi to miješali, pisali Ured državne uprave Brodsko-posavske županije. I onda to naravno pomiješaju. Bio je predstojnik ureda tu koji je bio al pari župana po tom pitanju, ali su se tu određene uloge i određeni poslovi čak i miješali. Imali ste preklapanje. Imali ste Ured za školstvo Ureda državne uprave, pa Ured za školstvo Brodsko-posavske županije, pa Ured za školstvo grada, ne znam, Slavonskog Broda, pa Ured za školstvo... Imali ste po 3, mislim i treba naravno biti gradski, ali ovo nije trebalo. I onda se događalo da ljudi idu kao ping-pong loptice okolo i jednostavno to je bilo bespotrebno. Ali to je nekad i bilo zajedno. S krajem 90. godina se razdvojilo. Veći vam je posao to vratiti nazad i to je doista, a da sve funkcionira. Recimo, matični uredi nisu bili županijske opće ustanove. Sad je to sve jedno i to je bila jedna velika promjena. Bilo je nekih pitanja čak i na županijskoj skupštini od vijećnika zašto je porasla toliko, ne znam, za zaposlenike i tako dalje. Država je osigurala u tom prijelaznom razdoblju njihove plaće, znači to je osigurano sa državnih razina, ali mora se znati da smo mi dobili, tako reći, 100-tinjak ljudi, evo, tako negdje, tako da je županija jednostavno postala sad jedno tijelo, što smatram da je dobro. Generalno je država uštedjela na nekom makroplanu, a smatram da će se ti poslovi bolje obavljati, da će se manje čekati, da ipak ima određene koristi za onog ko to treba, a to su naši građani. To je bila druga velika promjena i moram reći da je to bio iznimno težak posao. Koliko god sad ovako možda kroz priču to ne izgleda tako, ali je. Tako da to su neke promjene i još nam sad slijede promjene u 2021. godini, izborna godina, tako da županija, da bi se smanjilo na državnoj razini broj dužnosnika, onda se ušlo u promjenu zakona, tako da županije do, čini mi se, 200.000 stanovnika, ako sam dobro zapamtio, imaju, uglavnom naša će imati župana i jednog zamjenika, neće biti 2 zamjenika. Smanjuje se broj vijećnika do 37, čini mi se, vijećnika u tom zakonu. Ne može biti veća županijska skupština. Također, znate, iz gradove isto je za njihove zamjenike, odnosno za općine. Sa tim će se, planira se na državnom nivou smanjiti, kako sam rekao, broj dužnosnika i uštede u tom planu. Pozdravljate li te promjene? Kako se vama čine? Iskreno ću vam reći da. Pazite, bilo je neke županije koje su imale 3-4 zamjenika. Mislim da to nije toliko bitno. Zbog čega? Zato što vi imate pročelnike koji mogu upravljati svojim odjelima. Tako da vrlo često nemate potrebu za tolikim zamjenicima, ali negdje će se opet dogoditi ponegdje u nekim sredinama da će možda i nedostajati. Znate, ovisi, ne možete ići svugdje, ali u svakom slučaju pozdravljam to. Nema potrebe. Gledajte, koliko god čovjek mislio, teški su to poslovi, bez obzira što mi danas živimo u takvim okolnostima da je puno kritika, i ono što se dobro uradi, to se na neki način minorizira, ali to je tako vrijeme. Međutim, odgovoran je, težak je to posao, ali u svakom slučaju treba cijeli aparat napraviti funkcionalnim, operativnim, brzim. Uprava mora postojati. Ja pogledam što radite službenici po županiji. Vjerujte da imate određene službenike, ja im se doista divim. Jer toliko imaju posla, toliko imaju pritisaka i ne treba uvijek promatrati, u svakom sustavu imate nekog ko malo više povuče, nekog ko malo manje. To je tako u životu. Tako vam je u privatnim poduzećima. Svugdje imate malo aktivnijih radnika, malo manje. Ne treba uvijek cijeli sustav promatrati samo po nekim negativnim primjerima. Ja mogu istaći doista jako puno primjera koji su pozitivni i kojim bi ja svakom rekao čestitam. Evo, primjer jedan, jedna
privatna tvrtka je išla na neki europski posao i fond i trebala im je vrlo brzo zbog njihovih rokova, trebala im je neka građevinska dozvola. Ja sam napravio poseban jedan sastanak i rekao sam, gledajte, mi moramo biti u službi razvoja gospodarstva, a ne obrnuto, da neko nas treba, ne znam, treba me zato što sam župan, pa ne znam nija šta. Drugačije mora biti okruženje. Naravno, postoje određen zakonski rokovi koje ne možete smanjiti, ali u tim najkraćim treba biti. Evo, dobio sam tako jednu lijepu poruku od direktora i vlasnika te tvrtke koje vam doista na neki način, evo, ako vas nešto raduje, onda kad vam neko tako nešto napiše. Zahvaljujem cijelom sustavu koji je radio i ja sam baš rekao pročelniku, evo vidiš, pokazao sam tu poruku, evo, treba zahvaliti tim ljudima, ali to nam mora biti smjernica. Nije uvijek moguće za sve prepreke reagirati, jer znate, ako trebate, ne znam, neko dopuštenje, ne znam, od HEP-a, od nekih poduzeća, autocesta, ne ovisite samo vi o sebi da to izdajete, morate suglasnosti milion dobiti, znate, to je cijeli sustav, a ne možete utjecati na nekog, ne znam, imate i privatne čak tu. Da, ponekad je građanima to teško objasniti cijeli taj zato, ja sam i shvatio naš razgovor tako da nekad pričamo o realnim tim životnim stvarima, nije uvijek sve tako idealno, ali nije uvijek, nisu službenici uvijek niti krivi, niti u gradu, niti u općinama, pa tako niti u županiji. Imate raznih primjera, ali uvijek morate u toj datoj situaciji dati najbolje što vi možete, a sad onda naravno da je to tako. U svakom slučaju vaše pitanje, podržavam te reforme i podržavam i kompjuterizaciju. Neka dobra stvar, recimo u korona krizi, da su se ljudi doista toj informatizaciji okrenuli, ja bih tako rekao. Naravno, tu trebate biti tehnički opremljeni. Mi kad smo dobijali nekada davno, isto slijedom zakona, baš sam ja tad nekako i postao župan, tada su bili, Ured za graditeljstvo je bilo isto u državnoj upravi. Onda je slijedom zakona to došlo u županiju. Mi smo dobili tada službenike koji nisu uopće bili opremljeni dobro, recimo informatički. A za takav posao, naravno, da vam je trebalo tako. I stalno vam je to na neki način polako nekako, ipak su naši ljudi još u to vrijeme papir i olovke i tako dalje. Korona kriza, nema informatizacija. U Finskoj ili u Španjolskoj pojedinim područjima kad dođete, vi ne možete kupiti kartu za autobus nego jedno preko interneta. I sad iskreno rečeno i sam sam takav da se ponekad moram prilagođavati, a kamoli moja mama, ne znam, koja već ima preko 60 godina. Ali međutim, nije to tako lako, teško. Naviknu se ljudi i onda kad shvate u stvari te dobre strane, onda evo, kao i te ove e-propusnice. Mnogi ljudi su, ja znam da ima neki koji nemaju ni kompjutere, što je normalno i rješava se, nađe se način za takve ljude, naravno. Ali u korona krizi se pokazalo u stvari da mnogi ljudi su okrenuli toj informatizaciji i pokazala se koliko je to dobra strana. Ima recimo i neki drugi, evo recimo prosvjeta, da su oni takav jedan obrazovni sustav prebacili na online nastavu. O tom se možda malo priča, ali to je jedan veliki pothvat. Tim ljudima stvarno treba skinuti kapu, što bi rekli, jer nije lako iz jednog sustava školovanja, onako kad se ide u školi, to prebaciti se na online sustav, da ta djeca nisu zakinuta za svoje obrazovanje od osnovnih škola preko srednjih i tako dalje. Ja ne kažem da je idealan samo online sustav, jasno, ali mislim to je neka nepoznanica, a naš sustav se očigledno tome, zahvaljujući tim ljudima koji rade tamo i njihovom angažmanu, uspio se prilagoditi. Tako da korona kriza koliko god je negativna i na gospodarstvo i na ustanove, imala je, eto, znači muka te je natjerala na možda neke dobre stvari. Vrlo zanimljivo. To će se, kad se sve to prođe, kad se to zbroji onda, i kad se okrene, onda će se vidjeti da je ova kriza u nekim segmentima
pokazala u stvari da naši ljudi, čak i vjerujem da će i ostati te e-građanin, recimo, šta ja znam, da ne morate stajati u redu, nego možete internetom sjediti u kući i dobiti neki dokument i tako dalje. To je upravo ova kriza i potencirala najviše sad. Evo, koje su bile mjere županije, znači, za gospodarstvenike? Da. Pa naravno, kako sam rekao, mi to nismo mogli predvidjeti. Mi smo imali projekte koji su išli određenom dinamikom i kada je došla kriza, znači tamo kad je bio ovaj prvi lockdown negdje u 3. mjesecu, mi smo kao stožer naravno odmah bili organizirani. Ti stožeri su bili i prije, oni su sad nekako, o njima se naravno priča, bio je stožer i kad su bile poplave, ne znam, stožer se, sjećam se jednog incidenta tu u jednom našem gospodarskom subjektu gdje je curio amonijak, pa je trebala, ne znam ni ja, evakuacija ljudi. Vi ste već tad morali imati planove ko se evakuira, kako se evakuira, stari, mladi, nepokretni i tako dalje. To mora uvijek postojati. Tako da stožeri su uvijek prisutni. Što općinski, što gradski, što županijski. Samo se o njima nije toliko pričalo. Nije se toliko pričalo, da. Kada je došlo do korone krize, normalno da se onda aktivirao ponovo i županijski, i gradski, odnosno općinski stožeri, i da smo mi bili u jednom sustavu tog državnog stožera i mi smo jednostavno provodili te mjere, a neke mjere, ali to je manji dio mjera, mogli smo i mi intervenirati sami. Međutim, one velike mjere poput evo i sada, naravno da to ide od državnog stožera i da ih mi jednostavno provodimo te zadatke. Znači to su bile zapravo zajedničke mjere za sve županije? Zajedničke su. Uvijek su vam osnova zajedničke mjere koje donosi državni stožer, a mi malo po neke mjere. Međutim, znate, događalo se kada su neke mjere dane na te lokalne razine, onda se dogodi da imate neujednačenost. Ponekad se vrlo negativno odražavalo u nekim životnim situacijama. Evo, ja ću reći jedan primjer. Jel? Kad je bila ona mjera da se ne smije okupljati, pa onda su sve županije mogle kod jedne, ovisno o epidemiološkoj situaciji, 30, kod druge 50 i tako, onda se događalo recimo da naši gospodarstvenici, recimo koji su iznajmljivali dvorane, da oni nisu imali ekonomskog i drugog osnova da iznajmljuju, ne znam, za 30 ljudi. U Đakovu su mogli iznajmljivati za 50, možda do 100. Onda su mnogi svatovi išli iz Brodsko-posavske županije u tamo Osječko-baranjsku, tamo se događalo čak i neke zaraze i vraćali se ovamo. I sad onda imate naše ljude koji s jedne strane gube jer ne mogu iznajmljivati dvoranu, s druge strane oni iznajmljuju dvorane, naši ljudi moraju ići tamo. Da, prilično besmisleno. Besmisleno, evo, to mislim jasno da je besmisleno. Jer sve te mjere su, mi u stvari svi zajedno hodamo na jednoj žici, na jednom rubu. S jedne strane ono što je najbitnije očuvati zdravlje naših stanovništva, a s druge strane koliko god možete očuvati gospodarstvo. I to je jako teško. Eto, to je u stvari bit hodanja po tom rubu negdje gdje vi uvijek morate, nikad ne možete biti idealno. Ako malo pustite nešto gospodarstvo, onda tamo imate kao posljedica migracije veći broj zaraženih. A moramo se svi složiti, mi za sad imamo zdravstvene kapacitete, ali oni su doista prednapregnuti. Prvo što se tiče ljudstva, jer ti ljudi rade 24 sata, drugo i oni oboljevaju i njihove obitelji. Treće, u tehničkom smislu, moram reći da smo mi imali neke preinake i u bolnici, ne znam, sustav za kisik. Prije je bilo one boce, radili smo one sustave gdje kisik ide sustavno, kako bi rekao, i takve stvari. Mislim, puno je tu stvari, a s druge strane, znači, prednapregnuti su, a s druge strane ipak morate pustiti čim više, što je više gospodarstvu da radi. Jer, gledajte, teško je, ljudima je doista teško. Mi sad imamo zatvorene i kafiće i te obrte koje kakve i mislim, vrlo teško. Uglavnom, mi kad se dogodio taj lockdown prvi, znači to je negdje u 3. mjesecu, tako, nakon onih vladinih mjera, kad su oni donijeli, mi smo odmah naravno donijeli, odnosno ja sam potpisao odluku jednu gdje sve ono što ne treba se organizirati, nek se ne organizira. Ima puno lijepih stvari koje su u normalno vrijeme su odlične. Čobanijade. Naš narod voli bolje da umre
selu, kako ono ne smijete običaj zaustaviti, jel? Ima ona stara narodna, jel? Ne znam, koje kakve manifestacije, obilježavanja. I sve vam to pomalo uvijek u organizaciji uzima novaca i tako dalje. I to sam odmah potpisao odluku, znači sve što ne treba mi nećemo sudjelovati u tom. A sve te novce koje polako se na jednu gomilu, da tako kažem, ne idu bukvalno, ali da sačuvamo i da to usmjerimo upravo kao pomoć tim gospodarstvenicima, jer neće ova kriza trajati do vijeka. Ja držim da će ona dolaskom cjepiva naravno biti prisutan neko vrijeme. Vjerojatno su se naši životi zauvijek promijenili, ali ipak ona neće biti u ovom smislu i u ovom svjetlu. I da se sačuva, da se pomogne. Čekali smo nakon, onda je poslije Skupština potvrdila u lipnju, čini mi se tu odluku, i ona je bila temeljni za rebalans proračuna i tako dalje. I onda smo mi čekali nakon tog vremena vladine mjere. Jer smo htjeli znali smo da vlada, znate, one plaće i to da je vlada počela isplaćivati, mi smo htjeli da te mjere budu nekako u jednom smjeru, da budu što bolje za naše gospodarstvenike. I ocijenili smo tada da su najviše stradali, svi su stradali, ali najviše nekako ti mikro i srednji poduzetnici i poljoprivrednici, naravno. I onda smo mi u stvari izdvojili 2 milijuna kuna za pomoć mikro i srednjim poduzetnicima i preko javnog poziva su dobili, ne znam, 180 ili koliko je bilo takvih poduzetnika. I 1 milijun kuna za poljoprivrednike. Našli smo model, ali morali smo tražiti i dopuštenje ministarstva, jer to idu kao potpore se vode, jel, pa uvijek morate dobiti dopuštenje. 1 milijun kuna, to su za one ljude koji su imali kravu sa prvim teletom. Nije idealno. Ostalo je, nažalost, evo ja osobno znam da je nekoliko poduzetnika ostalo, jer su oni se javili nakon što su sredstva potrošena, ili nisu ljudi znali, ali mi smo doista koliko smo mogli to oglašavali. Da, medijski je to bilo prilično popraćeno. Pa prilično popraćeno, ali uvijek imate ljude koji iz određenih razloga nisu vidjeli i tako dalje. Meni je žao i volio bi kad bi takav model našli u 21. morat ćemo na kraju krajeva, pa da nekako i te ljude koji su bili oštećeni pomognemo. Onda smo nakon toga shvatili da mi moramo imati uređaje za dijagnostiku COVID-a. Tako smo onda 812.000 kuna smo platili jedan uređaj koji je instaliran ovdje u Zavodu za javno zdravstvo, ali on služi i za našu bolnicu u Brodu i za Novogradišku bolnicu. Ali taj uređaj je takav da je u stvari on se može koristiti poslije za dijagnostiku drugih bolesti, znači ne samo za COVID. Tako da znači ostaće koristan i dalje. Međutim, znate, to je skupi uređaj, automatizirani i to vam je otprilike kao da imate Mercedesa, jel? Međutim, poslije imate i određeni problema funkcionalno, znači treba se nabavljati ti, ne znam kako se to kaže, baš stručno, mi smo to zvali kitovi za analizu, jel, i te, u stvari te određene... Popratna oprema zapravo koja ide... Koja se uvijek nabavlja zato, koja je dosta skupa i tu smo isto dali dosta novaca i ukazala se potreba da on nije dovoljan. Jer nama radi pored našeg uređaja, nama radi i u Požegi rade i u Franu Mihaljeviću. Onda smo shvatili da trebamo još jedan takav uređaj, tako da smo sa 300.000 kuna kupili jedan jeftiniji, ali isto tako upotrebljiv uređaj u Novoj Gradiški. On je imao baš ovih dana validaciju, on treba početi svakog dana, možda čak i danas sutra raditi. A mislim da ćemo nabaviti još jedan uređaj ovdje u Slavonskom Brodu. Jer su velike gužve, to je nemoguće pratiti, tako da jednostavno, onda koji su prioriteti? Mislim, svi su na određeni način bitni, jer ne možete reći da nemate bitnih, ali opet moraju neki, oni koji su, ne znam, u bolnicama i tako dalje. Ne bi sad ja govorio o prioritetima, imaju stručni ljudi koji će to sigurno odrediti, ali hoću reći potrebe postoje. To su bile, kad sve skupa zbrojimo sa tim određenim preinakama u bolnici, negdje oko 5 milijuna kuna je Županija Brodsko-posavska dala po pitanju COVID-a, možda čak i više.
To jesu velika sredstva, međutim kriza je velika, ona nikad nisu dovoljna. Uvijek bi mogli još, ali jednostavno nismo mogli više jer mi imamo ugovorne obveze prema ovim drugim projektima. Rekli ste da treba govoriti o nekim možda ljepšim stvarima. Pogledajte, mi recimo imamo projekt koji je preko 60 milijuna kuna ovdje u tehničkoj školi, recimo jedan centar koji će se praviti za strojarstvo. On je negdje oko 20 milijuna kuna, nešto malo više u građevinskom smislu. Ostalo su ovaj drugi dio, znači od određenja školovanja, edukacije i tako dalje. Znači takvi projekti, dobri projekti, oni su se morali nastaviti, oni se trebaju nastaviti, život nestaje. Jel? Tako da, evo, mislim da smo, koliko smo mogli doista dali, naravno trebamo biti zajedno, trebamo ići i dalje. Siguran sam da su i gradovi i općine sa svojih razina pomagali onoliko koliko su mogli. Tako da, evo, svi zajedno nekako smo pokušali prebroditi ovu nesreću što nas je. Da se stignemo dotaknuti i ovog novog proračuna, koliko je on težak. Da, na kraju nisam rekao. Da, koliko je on težak i koji su zapravo kapitalni projekti. Dakle, negdje oko 1.146 milijuna kuna je i negdje za oko 13 milijuna kuna je manje nego što je rebalansirano. Znači, neki projekti, možda smo oko nekih manjih projekata koji nisu toliko sad značajni, možda smo malo i odustali, ali od ovih kapitalnih svi projekti idu, što je meni drago. Evo, što je pred nama u 2021. i što možete najaviti? Pa, pred nama je prije svega završetak ovih projekata bolničkih, jer sve zgrade, kako sam rekao, se obnavljaju, evo, to se i vidi na kraju po građevinama. U bolnicu u Slavonskom Brodu. Moram tu napomenuti isto da smo taj projekt Kraći put do zdravlja, to je jedan iznimno bitan projekt, 42 milijuna kuna je isto završen, unutra su i instrumenti i oprema. Znači, završetak toga je vrlo bitno. Ako govorimo o zdravstvenom sustavu, evo vidimo, sustavu je primjerena zdravstvena zaštita usmjerena k pacijentu, to je jedan bio program. Evo vidimo, tu je završena, čeka samo sad useljenja, već je sve gotovo, pedijatrija, možemo vidjeti tu pored hitne medicine. Također, moram reći u Novoj Gradiški da su sve bolničke zgrade se završavaju, obnavljaju. Evo, mogu uzeti za primjer, sad ima takozvana nova bolnica, to je veća zgrada. Ona je samo negdje oko 22-3 milijuna kuna u izvedbi. Tamo su isto skele ljudi rade. Čak su radili za koronu, što je meni jako drago. To su uglavnom izvođači sa našeg područja. Također tamo su i odjeli, kao i ovdje, obnovljeni od pedijatrije, kirurgije, interne. U Novoj Gradiški vi znate da je bilo jedno vrijeme ukinuta pravno ta bolnica. Evo sad, hvala Bogu, imamo i za ovu dijalizu odjel. Mislim da je to pomoglo pacijentima sa one strane. To su recimo neki samo od bolnice. Evo, hoću reći da sveukupna ulaganja u Brodsku bolnicu su negdje oko 120 milijuna kuna kad sve zbrojimo i negdje oko 80 milijuna kuna u Novogradišku bolnicu. Moramo završiti škole, obnovu. Ovdje je medicinska i obrtnička škola, kažem tehnička. Imamo neke projekte još u poljoprivrednoj škole, ali to je već u izvedbi. Poljoprivredna je završena. U Novoj Gradiški završavamo gimnaziju, ona je još sad u obnovi, i Gajevu školu koja je upravo nekako pred kraju, ostale su obnovljene. Tamo u Gradiški je bilo isto, imali smo jedan veliki problem dvorane. Te dvorane školske, one spadaju pod školsku dvoranu, ali uvijek se to koristi i lokalna uprava, odnosno grad. Gradovi, kao na koncu i ovdje imate školske dvorane koje su, ne znam, od grada Broda, ali koristi naravno i grad i mi i svi. Tako da smo tamo obnovili tu 7 milijuna kuna je koštala obnova jer smo imali jedan veliki problem na toj dvorani. Sada kad pogledamo, mi smo u stvari završili sve matične škole ćemo imati obnovljene. To je recimo u nekom pitanju školstva. Jel? Moram napomenuti jedan isto projekt koji je vrlo važan, navodnjavanje u području Orubice, općina Davor. Taj projekt je vrijedan negdje, procjena vrijednosti oko 42 milijuna kuna, 370 i nešto hektara se navodnjava. Taj projekt treba u 2021. biti gotov. Znači, on je pred kraj.
Ima nekih još možda radova, ali u svakom slučaju u dobrom putu da se on završi. Mi planiramo imati još dva takva sustava, jedan za središte županije, znači to je ovaj oko općine Bebrina, ne znam, Oriovac, koje tu sve stupni koji spadaju u tom slivu područja, ajmo reći. I jedan projekt, zvali bi ga Bić, to je znači na istoku, to su oko općina Vrpolje, Velika Kopanica, znači Andrijevci, taj dio. Tu već imamo neke novce, tu idu one predizvoditeljski studij, kako se kaže. U stvari tad se vidi studij da li je on potreban, koliko bi ljudi bili zainteresirani i tako dalje. To su vrlo vrijedni projekti i mislim da su oni jako dobri. Ono što je jako bitno je nama, mi nismo direktno, ne upravljamo lukom Brod, ona nije pod ingerencijom županije, ali smatram da je to jako dobar projekt i bitan i sudjelovali smo u određenim radnjama po pitanju luke Brod. Tu je sad investicija negdje oko 103 milijuna kuna plus PDV. Vi znate da je tamo slovenski koncesionar i ta luka je u stvari jedna poslovna zona i smatramo da bi razvojem te luke i grad Slavonski Brod i naravno županija imale veliki jedan zamah u razvoju gospodarstva. I mi bi nekako voljeli kad bi se napokon počeo intenzivno raditi kanal Sava-Dunav, koji naravno je veliki projekt, to bi moralo ići sa državne razine, ali bi dijelom bio i kroz našu županiju, on je dijelom meliorativan, dijelom plovni. Oko 400 km se skraćuje put, plovni. Naravno, taj projekt je u nekoj perspektivi, to ne može biti projekt za 1, 2, 5 godina, to je sigurno projekt i dulje i naravno da ga vodi država, ne županija, ali interes je naš da mi takvu stvar jednostavno nekako guramo zajedno sa i našim saborskim zastupnicima sa svih razina. Naravno da nam je u cilju, isto nije pod ingerencijom županije, ali itekako smo sudjelovali barem u onom posredovanju i lobiranju, što bi se reklo onako u današnje vrijeme, ali Đuro Đaković, mi smo prošle godine baš pred Božić imali velikih problema i sa Đurom Đakovićem radnici su imali velikih problema, proizvodnja je trpila i evo, hvala dragom Bogu, čini mi se da se to sve uz one vladine velike potpore, to je bio, mislim, Slamka Spasa je to bila, ali evo, čini mi se da su oni se stabilizirali i da su našli, ili su pred nalaskom, sada ja nešto ne prejudiciram, strateškog partnera i smatram, barem prema mojim nekim informacijama, da bi se to moglo odviti u pozitivnom jednom smislu i da bi Đuro Đaković trebao imati jednu stabilnu proizvodnju. Jako nam je to interes, naravno. Interes nam je da se razvije oba dva grada. Nama je to itekako interes kao županije. Mi smo odvojene administrativne jedinice, međutim, mi smo jedno tijelo, kao organi u tijelu. Evo, u stvari, mi svi zajedno moramo funkcionirati. Naravno da je svaki uspjeh i grada Slavonskog Broda i grada Nove Gradiške, da je to za svaku pohvalu i potporu. Sve dobre projekte treba, naravno i općine, ne izuzimam ja tu nikako. Ima predivnih projekata na općinama, ti načelnici su, bez obzira na stranačku i bilo kakvu drugu pripadnost, to su ljudi doista s kojim se može raditi i ja osobno nemam nikakvih problema u funkcioniranju sa njima. Tako da u jednom sklopu smatram da smo jednu dobru utrku otrčali. U teškim uvjetima imali smo velike prepone, ali prepreke, preskakali, ali mislim da je to bilo dobro. Naravno, izbori idu, ljudi će reći što žele, ko žele da ih vodi, volju birača uvijek treba poštivati, ali kad izbori prođu, onda ih treba što prije zaboraviti i okrenuti se poslu. Evo, jeste li vi spremni za te nove prepreke koje vas čekaju već za nekoliko mjeseci? Pa, znate kako, čovjek kad dugo je na takvoj poziciji, onda jednostavno saživi se. Naravno, uvijek imate ljudi kojima odgovarate, kojima ne odgovarate, koji vaš stil cijene ili ne cijene. Demokracija je normalno je da ljudi imaju različita mišljenja. Ja jesam spreman, ali naravno što će birači reći, to ćemo vidjeti u 5. mjesecu.
Naravno da puno toga treba se odigrati da bi bili kandidat. Ja sam član Hrvatske demokratske zajednice, evo ja vjerujem da će meni moja stranka dati povjerenje da idem u nove izbore, a onda poslije vjerujem da će ljudi cijeniti rad i da će mi dati povjerenje da nastavim voditi županiju, jer ima doista projekata koji bi volio da se završi zajedno s mojim suradnicima. No opet kažem, vidjet ćemo volju birača u 5. mjesecu. Evo, za kraj, koja je vaša vizija budućnosti Brodsko-posavske županije? Nije to baš najjednostavnija županija u Hrvatskoj za voditi. Pa mi smo nažalost imali niz teških okolnosti još od ratnih vremena koje su, hvala Bogu, već sad daleko iza nas, ali uvijek vam to neke posljedice uvijek ostaju i međutim, kada promatramo županiju od tih vremena, pa do sada, kad promatramo i naše gradove i naše općine, onda se u stvari vidi veliki napredak. Krize su dolazile i one ostavljaju trag. Mladi iseljavaju i to doista boli. Koliko god čovjek ponekad misli, šta župan sjedi tamo, ali vjerujte da nije to, pogotovo puno toga pođeš shvaćati osobno i sam sebi na određeni način jesi li mogao šta postati, uvijek postoji pitanje, jel možeš još, jel šta se može i tako dalje. Ja bih volio prije svega da se to jednostavno iseljavanje, da se na određeni način stagnira, da se zaustavi. Volio bih da se gospodarstvo razvija onako kako bi se trebalo razvijati, da nas prvo ove krize jednostavno zaobiđu što se tiče covida. Čini mi se da je to nekako najgore. Iskreno rečeno, bilo je i teških trenutaka, a recimo prvi koji je obolio od covid s područja Brodsko-posavske županije, evo reći vam privatno, on je moj susjed, jel? Hvala Bogu, izliječio se, ali mi je to bilo jako teško. Teško vam je kad uvijek za nekog čujete, ali mi smo svi ljudi. Pogotovo vam je teško kad nekog znate, to vam je nekako teško pada. I onda kad čujete, ne znam, sjećam se prve preminule osobe tu, jedna starija gospođa je bila, to mi onako baš mi je to protresno. Mislio sam nekako da ćemo ipak proći bez takvih nekih, a onda poslije sve što se događalo, to počnete doista osobno. Saživite se kao i vi sa svojim poslom. I vi ste sigurno saživljeni sa svojim poslom i neke stvari koje ne bi trebali nositi, pretpostavljam, kuću, svi mi ponesemo kuću, onda nekad kad sjedite sami i kad gledate, onda pođete sve to preživljavati i proživljavati. I bude vam to teško. Težak vam put svaki put kad neko kaže da mu je, ne znam, kćer, sin mora otići jer nije ovdje bilo posla, onda misliš, pa Bože, se nije moglo negdje naći, ovako i onako i tako, dosta je to. Evo, to su mi neke teške stvari. Evo, iskreno mi je teško palo što su neki ljudi, evo, nažalost, preminuli. Evo, bivši župan Tomac, koji je bio i član županijske skupštine, je jedan od njih, evo, jako mi je žao. A posebno mi je teško, evo, moram reći, jer ja sam bio jako blizak s tom osobom, evo, general Zvirotić, poslije ovog je, nažalost, evo, isprovod. To mi je baš onako, evo, sad ova predlaganska, to mi je tako teško bilo da jednostavno, evo, to mi je nekako, evo, najteže palo. Ali to je život sve. Ja bi volio vidjeti županiju prepoznatljivu, volio bi da se tako razvije gospodarstvo da mladi ne moraju ići i u mojoj nekoj nadležnosti, u mom nekom poslu i mom životu ja ću pokušati ono što je moguće ljudski, a ono što je u okviru Brodsko-posavske županije i župana pokušat ću raditi najbolje što ja mogu u ovim okolnostima. Evo, to bi volio. Vjerojatno što vama poželite općenito, ja vam svima želim sretan Božić, vama, vašim obiteljima, da taj Božić bude miran, da se svi zajedno malo u te blagdanske dane oslobodimo problema koji nas tište, da ih malo zaboravimo. Želim vam svima sretnu novu 2021. godinu, da korona više ne bude i da krenemo raditi one naše poslove koje će dovesti do sretnijeg življenja u Brodsko-posavskoj županiji. Želim vam svako dobro i vama i vašim obiteljima. Gospodine župane, hvala vam na ovom ugodnom razgovoru. Evo i mi vama i vašim suradnicima pa i obitelji želimo sve najbolje. Hvala vam i bilo mi jako ugodno. Hvala vam.